Mali gradski trg narednih dana bit će mjesto na kojem će Prijedorčani, prije svega oni najmlađi, moći da uživaju u bogatom sadržaju manifestacije Novogodišnja bajka. Program je počeo projekcijom filma Pjevajmo, a kako kaže Amira Ganić, direktor turističke organizacije grada Prijedora, publika su osnovci prijedorskih gradskih škola. Turistička organizacija se obratila gradskim osnovnim školama i zamolila da odaberu učenike koji će doći pogledati film, a prema saznanjima jedna škola je izabrala baš one koji su bili vrijedni i učestvovali u sekcijama i to im je ovog puta i nagrade za Novu godinu. Novogodišnja bajka se nastavlja sutra nastupom učenika gradskih osnovnih škola na Malom gradskom trgu. Doći će Djed Mraz i Vilenjaci, okitit će se novogodišnja jelka, a prisutni će moći da zaslade uz tortu. Treći dan novogodišnje bajke je zapravo i završni dan, radi se o dječjoj novoj godini gdje ćemo prije dodjele paketića također imati lutkarsku predstavu u organizaciji Udruženja žena umjetnosti koja je također prilagođena novogodišnjem programu. A nakon toga gradonačelnik će podijeliti preko 600 paketića svim onima koji dođu na trgu i ovim putem pozivamo sve mališane, drugare i drugarice da dođu i da budu dio naše priče. Ganićeva je svim sugrađanima čestitala predstojeće novogodišnje i božićne praznike.